Ja sam povjerenik vlade Republike Hrvatske na vašem otoku I moj je zadatak uspostava jedinice lokalne samouprave Kotar Trecic, usklađene sa ustavom I zakonima ove države. Zašto se to do sad nije odradilo, ne znam, niti me zanima. Zanima me samo da to odradimo što prije, a vi da I dalje nastavite živjeti ovako kao što ste I do sad živjeli, samo sa dva demokratski izabrana vijećnika u općini Prvić-Drugić. No, od politikom te su oli kurbe, oli lukaži, oli piri. Oni naši su svi kurbe I pirije. Oli I kurbe I lupeži. Evo te život 10 godina, 7 povjerenika I niko ne uspije ništa napraviti. Dojmljivo, gospodine povjereniče, nije li? Stani putjeću! Gdje ideš? Jel na sastanak mještana možda? To je zamka. Ako prihvatiš to, proglasit će te neubrojivim. I bojkotirati svaku tvoju daljnju inicijativu, dok doista duševno ne oboliš kao treći poveri. Ja znam da je sva ova roba prošvercena. Isto kao I poveća svota novac. Gospodine, to su vam starci koji ovdje ne bi mogli živjeti da to nije tako. Dobro, sad ti smijem reći kad ću te svi prihvatili. Ima još jedan stranac. Je tu ja ponio čakicu. Nos ti ide dok čela, a iza čela ti je mozak. Sve ti je to međuslovljeno, shvataš? Italijani, Rusi I Albanci mu žele doći glave. E, ovo ti nešto iz moje produkcije. Nekad je lakše razgovarati s mrtvima nego sa živima. A ovdje svi imate neku tajnu. Problem je, bojim se, malo drugačije prirode. Logično. Evo, sve je na ovom otoku logično. Ale poveri, moriturite salutant.